Poštovani gledatelji, dobro vam večer u prvom ovogodišnjem otvorenom. Je li prodaja četvrtine HEP-a kako bi se otkupila polovina INE solomonsko rješenje ili riskantna odluka? Hoće li dionice HEP-a kupiti građani i hrvatski mirovinski fondovi ili su dobrodošli i strani investitori? Hoće li MOST zaustaviti ovaj plan? Mogu li sindikalisti HEP-a isključiti struju potrošačima ako se ta transakcija dogodi ili bi u tom slučaju počinili kazneno djelo? O tome razgovaramo večeras u emisiji u kojoj gostuju Martina Dalić. Dobro večer. Ivo Jelušić. Dobro večer. Slavko Krajcar. Dobro večer i svim građanima i poslovnim subjektima uspješnu 2017. A s nama večeras i Denis Geto. Dobro večer. Pogledajmo zajedno uvodnu reportažu koju je pripremila Tatjana Munižaba. Hrvatski premijer, čini se, ne voli blagdansku dokolicu. Tako je naciju na Badnju večer iznenadio objavom da će država otkupiti MOL-ov udio u INI, a onda baš na staru godinu rekao i kako. Inicijalnom ponudom dionica HEP-a hrvatskim građanima, mirovinskim fondovima i drugim zainteresiranim investitorima osigurat će se sredstva za otkup dionica INE bez povećanja javnog duga. Čim su ovo u zadnjem prošlogodišnjem broju Večernjeg lista pročitali, HEP-ovi su sindikalci dobili poriv glasno govoriti. Javna ponuda dionica HEP-a je pljačka i to niko ne može promijeniti. U ovo blagdansko vrijeme, kao klinci, premijer Plenković baca petarde po gradu i po Hrvatskoj da vidi ko će se uplašiti, međutim slabe su mu petarde. I nećemo uopće imati problema ugasiti električnu energiju ljudima ukoliko to bude potrebno. Ovo je jedna politička odluka čovjeka koji nema ni jednog radnog dana iskustva u gospodarstvu. Zašto bi imao? Naš je premijer, podsjećaju njegovi glavni politički rivali, ipak pravnik. Pravnik i čovjek koji je proveo jako puno vremena u Europskoj uniji dobro zna da na temelju pravila Europske unije, ugovor o funkcioniranju Europske unije, se ovakva privatizacija ne može provesti na način da se ona ograniči samo na hrvatske državljane. Onima koji ga možda nisu razumjeli od prve, Grbin se odmah i preveo. Pod istim uvjetima pod kojima HEP nudimo hrvatskim tvrtkama, moramo ga nuditi i stranima. To znači da, na primjer, MOL može ući u privatizaciju HEP-a. Ne može ni MOL, ni itko drugi. I to zahvaljujući DORH-u, tvrde sindikalci. Dakle, HEP, po mojim informacijama, i njegove hidroelektrane leže na zemljištu koje nije HEP-ovo. To koliko god je loše, toliko je dobro u ovom slučaju da se spriječe ovakve sulude ideje prodaje hidroelektrane. Tezu o, kako kažu, suludoj ideji privatizacije uspješnog HEP-a da bi se nacionalizirao gubitaš INA, sindikati argumentiraju brojkama. Tvrde da HEP na temelju dobiti svake godine u državni proračun uplaćuje 100 milijuna eura. Procijenjena dobit u 2016. veća od 2 milijarde eura. Jedan od malobrojnih stručnjaka koji su u protekla dva dana o vladinoj namjeri progovorili, u njoj ne vidi nikakav problem. Nemojmo odmah gledati negativno ako država čini nekakav potez. Ovaj potez je u prvom iznimno dobar i je donesena politička odluka. Drugo, zašto to ne bi bilo sa HEP-om? Ništa se od HEP-u neće promijeniti. Pitanje je samo je li taj politički račun napravljen bez krčmara. Od Mađara još ni pisma, ni razglednice. Gledajući sa stručnog aspekta, ja mislim da izlazak MOL-a iz INE je nešto što je moguće samo u krajnjoj situaciji. Obzirom da je INA značajna MOL-u kao tržište, preko INE MOL izlazi na Jadran, tu nemojmo isključiti geopolitiku. Ani kropolitiku. Činjenica da HDZ-ov partner do večeras nije službeno progovorio o premijerovim planovima, očito ne može ušutkati inače najglasnijeg MOST-ova saborskog zastupnika. Što se tiče bilo kojega resursa koji je od nacionalnog strateškog interesa, jedino može vlasnik, pa tako u slučaju prodati to što se prodaje, u ovom slučaju HEP, a to je u ovom slučaju hrvatski narod. Znači, hrvatski narod mora biti onaj koji će referendumom svi građani kazati jesu li za prodaju. Miro Bulj, podsjetimo, nosi epitet jednog od najzaslužnijih za pad prošle vlade. I tada se sve vrtjelo oko INE i MOL-a.
A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje što mislite o prodaji dijela HEP-a kako bi se otkupila INA. Dio vaših komentara kao i neka od pitanja koje nam stignu na SMS 611-660. Dobro već znate uz prvu riječ Otvoreno. Objavit ćemo na kraju ove emisije. Gospođo Dalić, evo čuli smo gospodina Bulja iz Mosta, vašeg koalicijskog partnera, koji kaže da ne dolazi u obzir ova transakcija četvrtina HEP-a za polovinu INA. Je li to stav Mosta? Je li vi komunicirate u vladi? Na kraju krajeva ovo spada u resor vašeg kolege iz vlade Slavena Dobrovića. Što se to događa? Pa naravno da komuniciramo i naravno da razgovaramo i naravno da se međusobno dogovaramo. A ono što bih htjela u stvari na samom početku podcrtati je činjenica da se ovdje radi o dvije transakcije koje u stvari predstavljaju ostvarenje nacionalnog interesa u energetskoj nezavisnosti i energetskoj sigurnosti, a koje u konačnici osiguravaju i mogućnosti priliku hrvatskim građanima da sudjeluju u rezultatima razvoja i u rezultatima poslovanja HEP-a i da time u stvari učinimo i jedan korak naprijed u koristima koje hrvatski građani imaju od državne imovine. A u konačnici Hrvatska će zadržati potpunu kontrolu nad elektroenergetskim potencijalom, dakle 75% vlasništva plus 1, i steći će pravo odlučivanja o svom položaju na naftno-energetskoj karti Europe, što danas nemamo. Dakle, 75% plus 1, to znači da koliko onda prodajete? Manje od 25% dionice? O tome je već govorio premijer, 25% minus jednu dionicu. Zašto je taj plus minus jedan važan? On je važan zbog toga što po svim našim zakonima, po svim europskim direktivama, zadržavanje kontrole nad kompanijom u 75%-tnom iznosu znači da je ona u cjelokupnoj, u potpunoj kontroli države, kao što je i danas sa 100%. Prema tome, eventualni strahovi da će se time ugroziti elektroenergetski potencijali, kapaciteti, naša sposobnost da upravljamo svojim položajem u tome dijelu energetskog spektra su potpuno neopravdani. A nije li tako počelo s INA-om? 25% za 505 milijuna dolara, Ljubo Jurčić, Slavko Linić. Pa nije. Nije, zato što u trenutku kada je izvršena prva faza privatizacije INA-e, prethodno je donesen zakon o privatizaciji INA-e koji je vrlo jasno kazivao, i taj zakon još i dan danas na snazi, kako i na koji način će se prodavati i privatizirati INA i koje će tu sve biti faze. U ovom konkretnom slučaju učinit će se upravo suprotno. Također će se donijeti zakon o HEP-u, koji će jasno utvrditi da 75% plus ta jedna dionica ostaje trajno u hrvatskom vlasništvu Hrvatske države. Dakle, mi se danas nalazimo na početku... Dakle, zakonski ćete spriječiti dalju privatizaciju HEP-a nakon toga? Zakonski ćemo utvrditi što sada radimo. I zakonski ćemo utvrditi da želimo da 75% HEP-a plus jedna dionica ostane u vlasništvu države. Danas imamo 100%. Ali ono što ponavljam, kontrola i sposobnost utjecaja države na razvoj HEP-a, na njegovu perspektivu, na njegov položaj će ostati ista i sa 75% plus jednom dionicom, kao što je to i danas sa 100%-tnim vlasništvom države, a ostvarit ćemo i dodatnu korist. Osigurat ćemo, omogućit ćemo priliku hrvatskim građanima, mirovinskim fondovima, da sudjeluju u rezultatima te kompanije, da osjete koristi njezinog razvoja kroz kretanje cijene dionica, kroz dividendu. Jer zašto ne bi država osjetila korist kroz dividendu ako je, ne znam, kompanija ove godine zaradila 2 milijarde kuna, je li tako? I to je praktički zlatna koka. A zašto ne bi hrvatski građani? A zašto ne bi i država i građani? Dakle, nesporno je da će Čekajte, i država... Čekajte, ali Ivo Sanader kad je davao inicijalnu javnu ponudu za INA, nije li? Da građani imaju koristi od toga. To nema veze sa argumentima koje je koristio Ivo Sanader, zato što su hrvatski građani sudjelovali u inicijalnoj javnoj ponudi HT-a, sudjelovali su u inicijalnoj javnoj ponudi INA-e. Nešto su zaradili, da smo na kraju ostali bez tih kompanija. I oni su nešto kroz te inicijalne javne ponude zaradili i kroz cijene i kroz dividende. Dakle, ja mislim da ono što pokazuje naše iskustvo, da jesu to bile operacije koje su imale koristi i dale koristi hrvatskim građanima.
A ono kako ćete vi sad postići da ovih 25% minus jednu dionicu dođe u ruke hrvatskih građana, a ne primjerice opet u ruke MOL-a ili nekih velikih igrača s europskog tržišta koji žele plasirati svoj kapital? Zato što moramo razumjeti i znati da će se inicijalna javna ponuda provesti na tržištu. To znači po samoj logici inicijalne javne ponude da će se tu moći naticati hrvatski građani, moći će se naticati institucionalni investitori, moći će se istina naticati i drugi. Ali poanta je u veličini paketa. Dakle, u veličini paketa koji neće omogućiti stjecanje kontrole nad kompanijom. Neće omogućiti stjecanje prava članova nadzornog odbora, prava biranja uprave, omogućit će u suštini uživanje u koristima od razvoja HEP-a kroz kretanje cijene dionica, kroz prinos koji će HEP osigurati. Mi, recimo, kad govorimo o mirovinskim fondovima, mi vrlo često znamo diskutirati da mirovinski fondovi ne ostvaruju svoju ulogu zbog toga što je većina njihove imovine uložena u državne obveznice. To je istina. Ali da bi mogli za nas, za buduće umirovljenike, ostvariti bolji prinos, oni moraju imati nešto u što mogu ulagati. Uh-huh. Gospodine Geto, žestoko ste reagirali na ovu najavu. Rekli ste čak da ćete isključiti ljudima struju. Kako možete isključiti struju? Je li to legitimna sindikalna akcija? Možete demonstrirati, možete doći na Trg Svetog Marka i na taj način iskazati svoje nezadovoljstvo. Smijete li isključiti struju ljudima? Smijemo štrajkati. Dakle, a prilikom štrajka, naravno, ukoliko ljudi ne rade, nestaće struje. Neće raditi elektrane, neće se prenositi, neće niko s njim upravljati. Naravno da smo žestoko reagirali upravo zato da bismo pobudili interes javnosti. Do samih štrajkova ili do isključenja struje neće doći sutra. Međutim, ukoliko vlada ne povuče hitno, dakle, svoje namjere, mi ćemo onda iskoristiti sve svoje mogućnosti da to spriječimo. To znači da smo spremni dizati bunu u cijeloj javnosti, okupljati oko sebe ljude, udruge, druge sindikate da bismo izašli na ulice. A paralelno s time, dakle, u samom HEP-u sa nama i sa drugim sindikatima, dakle, ljudima objašnjavati i, dakle, pripremati ih za te industrijske akcije. Tek tada, dakle, negdje u daljini, ukoliko taj rat zaista izbija i ukoliko potraje, može doći da i do takih situacija gdje ćemo nestati bez električne energije. Dobro. Što vas konkretno smeta? Ja bih samo vas zamolila. Ja mislim da je vrlo važno da u ovom trenutku se razumijemo. Nejasno je sasvim zbog čega unaprijed se zauzimaju i vi ovdje zastupate stavove koji su, ja mislim, možemo reći, isključivi. Ono što je smisao i ove emisije je u stvari čuti argumente, čuti prednosti, čuti mogućnosti, čuti koristi. Meni je osobno sasvim nejasno zašto radnici HEP-a ne bi željeli biti dioničari kompanije u kojoj rade. Zašto ne bi i sami kao dioničari ostvarili korist od rezultata svoga rada povrh onoga što prime kao plaću. Ja bih stoga u stvari se ovdje založila da si dopustimo, da raspravimo, da čujemo argumente, da odvažemo što je plus, što je minus, jer upravo ovo o čemu govorimo i o visini paketa o kojem govorimo, o zakonskim rješenjima koje će se donijeti, jamči se da položaj HEP-a, razvojne perspektive HEP-a će ostati iste kao i danas kada je on u 100%-nom vlasništvu. Slušamo vaš odgovor. Dobro. Dakle, isprovocirali smo javni dijalog, pa sad onda možemo krenuti sa argumentima. Kao prvo, na badnjak nešto najaviti eksplicitno nije nikakav dijalog, nije ni pokušaj dijaloga, nije pripremljena, vrlo je neozbiljno. Pogotovo kada znamo unazad zadnjih 25 godina što se radilo na pretvorbi i privatizaciji, ne moramo tražiti puno dokaza, to je naša hrvatska praksa.
Prema tome, morali ste dobiti ovakav odgovor da bismo mi došli do dijaloga. Koji su argumenti, to možemo sada pričati danima. Kao prvo, ja ću reći, ovi vaši argumenti sa kojima ste počeli o nacionalnom interesu je ništa drugo nego zapravo populistički pokušaj da se kupi građane, da se kupi njihov mir, da ne reagiraju, da javnost ne reagira na način kao što smo mi reagirali, da im se obećaju dionice, zarada, profit, sve ono što kapitalizam donosi, a što će u konačnici zapravo dovesti do jednog gubitka, kao što su mnoge hrvatske kompanije to doživjele kroz privatizacije. Dakle, to nešto mi ne smijemo dozvoliti. Možemo govoriti o detaljima, o tome kako bi radnici dobili dionice, kako bi prodali itd. Međutim, mi se ne želimo svesti na populistički okvir. Mi znamo da je nacionalna kompanija Hrvatska elektroprivreda u državnim rukama u 100% vlasništvu juče, danas i zauvijek jedino ispravno rješenje. I o tome možemo razgovarati. O svemu drugom možemo pogledati u povijest i to je moj argument. Gospodine Jelušiću, kako oporba gledamo? Pa mi prije svega moram reći da ovdje raspravljamo o sekundarnom problemu, a ne o primarnom problemu. Dakle, primarni problem je bio što sa INOM. I tada je premijer rekao INU ćemo vratiti, otkupit ćemo od MOL-a. Ali nije rekao kako, onda su i mi iz oporbe i mediji, stručna javnost rekla pa nećemo valjda ići povećanje javnog duga i tako dalje, i nema prostora za to. Naći ćemo rješenje i onda, evo, kao što reče kolega iz sindikata, Zapanja kaže da idemo u prodaju dijela HEP-a. Dakle, prodaja dijela HEP-a ovdje se javlja kao sekundarni problem, odnosno kao traženje rješenja što sa INA. A ja mislim da je glavni problem što sa INOM, dakle, da li treba i hoćemo li ići otkupljati INU. A ostavimo, a drugo je, ili sekundarno pitanje, da li treba ići u privatizaciju dijela HEP-a. I ako treba, u koju svrhu i zašto? Prema tome, nemojmo... To je bio plan Milanovićeve vlade, nije li da se 25% HEP-a privatizira? Dakle, mi sada pokušamo, evo i ovaj misli da tako, dakle, sada je problem glavni ko da li treba privatizirati četvrtinu HEP-a, nije problem što sa INU, jel treba otkupiti INU i pod kojim uvjetima. Dakle, ključni je problem u INI, dakle, što je INA dovedena u takvu jednu tešku poziciju. Sad smo u toj poziciji, što biste napravili danas? Pa, napravili smo i prije, a i danas puno drugačije nego što je to HDZ-a. Dakle, teško je kad dođete u jednu situaciju da nemate dobra rješenja, tražite najmanje loše rješenje. Dakle, INA je dovedena u tu poziciju da, dakle, ne prodajom, ne privatizacijom, nego jednim međuvlasničkim ugovorom dovedene u tešku poziciju. Dakle, mi nismo izgubili svoju snagu i poziciju kao država u INI zbog toga što smo prodali INU, nego zato što je jedna neodgovorna vlada i neodgovorni premijer sklopio takav međuvlasnički ugovor koji mi je omogućio da oni, iako nisu većinski vlasnik, MOL, upravlja sa INUM kao da je većinski vlasnik. To je problem. I svi problemi s INUM nastaju od tada i onda. Pa onda se sad javljaju sekundarni problem, pa plinski biznis i tako. Kako ga riješiti? Znamo koji je problem. Što biste učinili? Dakle, treba inzistirati na korektnom dogovoru sa MOL-om oko vraćanja INE, dakle da zajedni s jednom vlasnici dogovaraju oko budućnosti INE. Nažalost, do sada tog razgovora... Kako možete sjeti sa MOL-om razgovarati kad smo izgubili arbitražu u Ženevi? Pitanje je kako će izvršiti ovo u Washingtonu. Njihova pozicija je jača iz dana u dan. Pazite, mi smo tehnički izgubili. Zbog presude Ustavnog suda, odnosno rušenja presude Sanadera. Dakle, zbog našeg sudovanja mi smo izgubili presudu u Ženevi. Dakle, to je samo tehnička odluka. Prema tome, mada se nisu pojavili neki svjedoci sa naše strane. Prema tome, naši sudovi donose odluku da je to što se radilo sa INOM, dakle, taj čin prenošenja ovlasti Mađarima napravljen u koruptivnom dijelu, da je to, dakle, kazneno djelo. Naši sudovi donose presudu da je, to je tako, premijer je kriv. Onda Ustavni sud ne kaže premijer nije kriv, on ruši odluku zato ga jer u proceduralno, dakle u postupku njemu suđenja nije proceduralno odvijeno sve kako spada. Dakle, naši sudovi, to je sve se događalo dakle u okviru jednog političkog miljeja o kojem ja moram govoriti, političkog miljeja iza kojeg stoji HDZ, dakle, i ti suci su
kad su birani prije DSV-a, birani pod političkim patronatom HDZ-a. Ustavni sud koji je donio opet ovakvu presudu... Čekaj, ustavni sudci se biraju u dogovorom HDZ-a SDP-a u parlamentu. Ustavni sud koji je donio tu presudu je bio ustavni sud u kojem većinu sudaca su činili sudci koji su birani, koji je birao HDZ-a većina u Saboru. Kada je to u Sabor donešeno, dakle, većinom, ne dvotrećinskom većinom. I kada je to HDZ autonomno sa svojim koalicijskim partnerima napravio. Prema tome, oni su nas svi doveli u tu situaciju. Ovo što se dogodilo u Ženevi je naprosto, oni su jednostavno rekli, pa nema argumenta, jer hrvatsko sudovi nisu donijeli odluku koja je puno pravomoćna i po kojoj bi mi uopće... Što je rješenje? To mi još niste rekli. Pa rješenje je, dakle, jedno je rješenje problem rešavati problem INA, a drugo je rješenje rešavati problem HEP. Dakle, HEP ne treba izravno vezivati za INA. Jer ovdje se govori, dakle, hrvatska država će ponovno ovladati INA-om. Ne, nego HEP. Neće hrvatska država ući u vlasništvo INA. Nego onaj ko će imati novce. U ovom slučaju se podrazumio da bi HEP došao do određenih sredstava, a onda za to kupiti INA. Međutim, ključno je pitanje što... A država je vlasnik HEP-a, ne? Većinski. Ali ono što je ključno ovdje, dakle, premijer kaže mi ćemo kupiti od MOL-a njihove udjele u INA. Sutradan glasnogovornik MOL-a kaže mi možemo o svemu razgovarati, samo mi svoje udjele ne prodajemo. Dakle, došli smo u situaciju, mi hoćemo kupiti nešto, a neko ko to ima kaže, ali mi to ne prodajemo. Da li on to stvarno ne želi prodati ili si diže cijenu, to je drugo pitanje. Dakle, mi se nalazimo u situaciji da neko ko ima vlasništvo kaže mi ne prodajemo, a mi donijeli odluku, mi ćemo to kupiti. Dakle, mi smo u nepovoljnoj poziciji, hoćemo nečije, hoćemo kupiti od nekoga njegovo vlasništvo, a on kaže ja to ne prodajem. Pa mislim, gdje se mi nalazimo? Dakle, što je od ovoga točno? Recite, gospođo Dalić, odnosno gospodin Hernadi je svojedobno najavio da su oni spremni prodati svoju udio INA-e, ili sam ja to krivo shvatio? Ili su bili neki dogovori konkretno između hrvatske vlade, između mađarske vlade, između Plenkovića i Orbana o tome? Što se tu događa? Ja bih rekla da se gospodin Jelušić u stvari zapleo u vlastite argumente i pokušaj oblikovanja vlastitih argumenta. A ono što ova vlada nema luksuz. Nema luksuz je voditi puste priče i rasprave o tome što je bilo, kako je bilo, gdje je bilo. Mi imamo sadašnju situaciju. Mi imamo sadašnju situaciju u kojoj kompanija o kojoj se radi stagnira. I ona to čini već godinama. Mi smo sa tim dioničarem u dvije arbitraže. Dakle, ovo što sada gospodin Jelušić govori o tome da se postigne dogovor sa MOL-om, pa da je dogovor bio moguć, za što je postojao cijeli mandat vlade premijera Zorana Milanovića, onda očekujem da bi oni to postigli, taj dogovor, a ne bi završili u arbitražama. I konačno, mi smo o toj temi upravo u ovoj emisiji raspravljali pred tri tjedna i upravo iz samog SDP-a je tada su došla uvjeravanja kako su i ova odluka koja je donesena, a i tada kad smo vodili raspravu, kako je to sve jako dobro štititi nacionalni interes u INA-i i učiniti korake, uključujući i otkup udjela. Evo, mi smo bili... Da je gospodin Grbin to baš tako formulirao. Mi smo bili ovdje zajedno i sutradan o tome je SDP imao stanku u Saboru i gospodin Branko Grčić je u Saboru za saborskom govornicom upravo pozdravio spremnost vlade da razmotri sve opcije. I tada sam govorila analiziramo naše mogućnosti. I analizirali smo naše mogućnosti u odnosima sa drugim dioničarem i došli smo nakon tih analiza zajedno do odluke koju smo priopćili na Badnjak. A priopćili smo je na Badnjak jer je taj dan došla arbitražna odluka i je vlada... Onda ste zamislili 2 dana ranije, to točno? Ne, arbitražna odluka je došla na sam Badnjak ujutro. Prema tome, ova vlada komunicira sa javnošću, sa hrvatskim građanima političke odluke onako kako nastaju. Ne radi se ništa u nekakvoj zatvorenoj sobi, pa da onda stavljamo ljude pred gotov čin. Niste mi odgovorili, hoće li vas MOST ovdje blokirati?
Čulimo, dakle, oni šalju signale preko nekih svojih zastupnika, idu i lokalni izbori, to je vjerojatno i popularno. Hoće li ovdje doći do blokade ili ćete se vi dogovoriti oko nekog modela? Ja bih vas željela podsjetiti da se ja ovdje nalazim u kapacitetu potpredsjednika vlade. Predstavljate vladu koja je, koja je zajednička vlada između HDZ-a i Mosta. Znači, dakle, dogovorili ste se nas, to? Oni su naš koalicijski partner. Prema tome i odluke koje su komunicirane i odluke o kojima mi ovdje raspravljamo jesu politika vlade. Jesu li ih prihvatili? Koalicijski partneri iz Mosta, pa ja mislim da je o tome vrlo jasno govorio i sam gospodin Božo Petrov. Jel? Dakle, vi sad pokušavate naći jednu malu rupicu. Ne znam rupicu, gledam zastupnika koji je njihov najaktivniji zastupnik koji kaže ne dolazi u obzir, ovo ide na referendum. Ali gospodine Krajcan, dajte da vas uključimo. Svaki zastupnik u Hrvatskom saboru ima pravo iznositi svoje mišljenje i ja se za mišljenje svakog pojedinca ću se uvijek boriti. A Petrov i Grmoja su bili dosta misteriozni danas na ovoj presici o tome. Ponavljam, ovdje raspravljamo o politikama vlade. Gospodine Krajcar, je li ovo dobro ili loše? Što vi mislite o tome? Bio sam na početku, prostite, na početku ste me pronašli iz jutrošnje emisije, pa sam tada rekao, naravno, da osobno smatram da to je iznimno dobro. Ali potpuno suprotno od ovih političkih razgovora koje ovdje jesu, pa naravno i sindikalni razgovori su u nekom smislu politički razgovori, jer se naravno pregovaraju sa svojim vlasnikom koji je u ovom slučaju država, pa je to isto također jedna vrst politike. Ja to gledam sa sasvim druge strane. Kad je politika donijela određenu političku odluku, to je kondicija sine qua non svakog daljnjeg aktivnosti, onda, naravno, govorim ja. Možda malo nepopularno će biti sad, naravno, za vaše gledatelje i za svekoliko hrvatsku javnost, jer ću zastupati privatizaciju HEP-a. Ali ne sa stanovišta privatizacije HEP-a na ovaj način u kojem se priča politički, nego je to spas za HEP. Nema HEP-a u budućnosti ukoliko ne dolazi do nečeg takvog. Da li je ovo... Zašto ne? Čekajte malo. Pa ovaj oni su odradili 2 milijarde kuna ovako. Hvala. I ja bi. Dakle, to nemojmo, morat ćemo ići u dubinu, ovu analizu, ali sve to je špekulacija. Mi ćemo moći špekulirati bilo što sa čime s HEP-om dok ga ne stavimo na tržište. Mi smo s HEP, naravno, nakon velikih muka stavili na tržište tako da je u dijelu prodaje električne energije koje proizvodi, kupuje i opskrbljuje građane, u konkurenciji s ostalima smo, recimo, na prihodovnoj strani sve definirali. To je u konkurentnim uvjetima. Ali sada dolazi ovo drugo. Je li HEP sposoban za daljnju utakmicu da se bori sa svojim kompetencijama u regiji ili nešto šire? To mi ne znamo. Analiza će naravno pokazati što je prospod. To ne ovisi o sposobnoj upravi, a ne o tome kakva je vlasnička struktura uvijek kompanije. Uvijek možete postavljati if clauses ili kako se kaže ako, pa ako bi napravili savršenstvo, pa kad bi još napravili jedan korak koji je bolji od savršenstva, onda će biti, sve će biti naravno savršeno. Ja govorim o stvarnom stanju stvari, to je HEP koji je danas jest, HEP koji raspolaže svojim potencijalom, s kojim raspolaže, HEP koji naravno godinama nije ulagao i to je taj HEP. Ja o njemu govorim. Kako nije ulagao? Čekajte njega... malo, zar nisu rekonstruirane brojne hidroelektrane? Nisu brojne, nego nekoliko. Naravno, nije da se ništa ne radi, ali u smislu izgradnje novih objekata, sad imamo kao određeno zadovoljstvo, ništa nismo sagradili, dakle nismo pogrešili, to nije put da bi HEP mogao izdržati. Koliko vrijedi HEP, recite mi? Naravno, neka to utvrde konzultanti, ja se neću u to miješati, on vrijedi od do, svako od nas može naravno nagađati, može pogledati... Što vi nagađate? Smije li se nagađati uopće? Ja ne bi naravno nagađao, jer mogu samo pogledati poslovne knjige, mogu pogledati rezultate, mogu iskoristiti neku diskontnu metodu i utvrditi da je to to. To naravno nije ono... Recite mi, kad kreće ova privatizacija, jel u tih 25% HEP-a ulaze hidroelektrane? 25% HEP-a. Ne, vi ste dobro rekli, ulazi 25% HEP-a. To će se zna što je u vlasništvu HEP-a. 25% HEP-a je 25% HEP-a. To nije 25% pa samo elektrane, niti 25% samo mreže, niti 25% bilo čega pojedinačno. To je 25% ukupnog portfelja HEP-a. Gospodine Geto, znamo dakle da je na zahtjev državnog odvjetništva da su se hidroelektrane, sukladno zakonu o vodama, da se država uknjižila na vlasništvo hidroelektrana. Je li to znači da one ulaze u ovaj paket prodaje ili ne ulaze? Što vi mislite o tome? Pa ja mislim da je nemoguća prodaja ukoliko nije zemljište u vlasništvu HEP-a. To je moje mišljenje, iako nemamo mi podatke, moji su podaci jako stari, ali ne dobijamo ih baš. Dakle, prije godinu i pol kada se za vrijeme one bivše vlade razmatralo IPO u HEP-a, onda je rečeno da je to problem i da se on rješava. Šta se u godinu i pol desilo, ja zaista ne znam. Čije to ideja bilo bivše vlade?
To je ova ista ideja, ali? Ne, ideja ministarstva i na kojem način čelo je bio Vrdoljak. Ali moram nešto da dopunim. Dobre. Još jednom. 25% poslovanja HEP-a se prodaje, ne 25% zgrada, 25% hidroelektrane, 25% ne znam vode koja nije HEP-ovska, naravno, nego je državna i na to se plaća danas mala koncesija, vjerujem da će sutra biti veća i da će se taj problem rješiti. 25% poslovanja HEP-a i ništa više od toga. Ne, ti, dakle, prodajem, dakle, ja kupim 25% HEP-a, jer vidi se na mene da sam bogat, mogu to kupiti, spasit ću naravno vladu, pa ćemo temeljem toga kupiti INU, pa ćemo postati veliki gigant, ali ja ne mogu prodati ništa, nego opet 25% poslovanja HEP-a, koje će naravno tada biti možda nešto drugo. Kada bude 25% se prikupilo sredstava i ako se s time uspije kupiti INA, HEP je sasvim nešto drugo. To je upravo ono o čemu smo puno puta govorili. Vi govorite onda o holdingu energetskom. To je, HEP postaje vlasnik nekoliko postotaka INE, naravno pretpostavka je 49, ako se s tim sredstvima to može kupiti. Ili će biti neki drugi postotak. Ali to je poslovanje. Dakle, mi moramo razlikovati vlasništvo, osobno vlasništvo, imaš vlasništvo stana koje onda možeš utuđiti, prodati i daješ fizičku imovinu, od poslovanja. Ja bih željela samo pojasniti, jer to je govorio i Ivo Jelušić i vi, profesore Krajcer. Ovdje se radi o dvije transakcije koja svaka od njih ima dubokog i ekonomskog i nacionalnog smisla. One se susreću u ovome trenutku samo zato što je razmišljati o kupovini MOL-ovog udjela u INI kroz javni dug nemoguće, jer daljnje povećanje javnog duga bi bilo štetno za razvojne kapacitete Republike Hrvatske. Mislim da se o tome slažemo. Međutim, ono što želim jasno reći, cijela ova rasprava, cijela ova ideja se realizira tako i zamišljena je tako da država otkupljuje cjelokupni MOL-ov udio i da država u paralelnom i u odvojenom procesu obavlja izlistanje 25% minus jedne dionice HEP-a. Hoće nam to biti dosta novaca? Što znači da u konačnici, na kraju ovoga procesa, ove faze procesa, mi imamo ove dvije energetske kompanije pod kontrolom Hrvatske države. Nema križnog vlasništva. Dakle, nema križnog vlasništva, nema uvođenje u vlasništvo i ne HEP-a koji nema za to kapaciteta i kompetencija, jer je on u nekom drugom biznisu. Samo malo, molim vas. Smisao i bit ovih transakcija je da se u cijelosti čuva investicijski potencijal HEP-a, sposobnost HEP-a za razvoj, a da se istovremeno stječu pozicije u naftno-energetskom sektoru kojih danas nemamo. Kada ovdje se radi o vrlo kompleksnim financijskim i ekonomskim transakcijama, a kada one završe, nesporno je da se u prvom redu za INU treba napraviti i razvojna strategija i razmotriti različite opcije njezinog daljnjeg razvoja. Prema tome, u ovome trenutku nema govora o stvaranju nekakvog grandioznog energetskog holdinga, o križnom vlasništvu, o svim onim modelima koji su se pojavljivali u javnosti. Radi se o vrlo jasnim transakcijama čiji je najveći smisao i cilj osiguranje njihove transparentnosti i njihovo provođenje u skladu sa najboljim industrijskim standardima. Kako je na ovo reagirate? Govorilo se o tom nekom formiranju holdinga, sad evo to je demantirano? Ma, odlično, dakle ne moramo sad o tome jer imamo to argumenat, ali za to treba onda nova emisija. Ali ja bih htio reagirati na ovo, dakle, što su rekli gospodin Krajcar i ministrica, potpredsjednica. Ovdje nema zapravo nikakve strategije. Dakle, govorimo, to su dvije odvojene stvari, ali ćemo prodati HEP da bismo onda nešto drugo. Dakle, INU treba nacionalizirati, ja se slažem. Odmah to potpisujem i treba naći negdje novce. I točka, usklični, gotovo. HEP je nešto posve drugo. Dakle, ukoliko sad govorimo isto u paketu, dakle, očigledno da se privatizira HEP da bi se kupila INA. Dakle, ajmo to odvojiti onda. Ajmo razgovarati posebno o HEP-u, posebno o INI. Kad govorimo o HEP-u, onda ću iznijeti masu argumenata
ali zaista argumenata, a ne priča o tome da se prodaje poslovanje. Dakle, kom vi prodajete maglu? Pa dakle, prodaje se firma. Kako možete prodavati poslovanje? Dakle, prodaje se dio firme... Koliko ljudi radi u toj tvrtki? Koliko vas ima u HEP? 10.800 po nekim podacima. To se sad sustavno smanjuje iz godine u godinu? Pa nekad je bilo 18.000 ljudi, koliko ja znam, prije 6 godina je bilo 14, evo sad je 11. Sad kad dođe nova vlada, kad krene, onda će se to malo povećati, jel? Jer će se novi ovi politički kadrovi doći i onda će valjda opet novo restrukturirati. Što dođu novi osnovni stvari. Evo izvrsna misao, izvrsna misao. Izvrsna za privatizaciju. Jedan od razloga, jedan od problema o kojima mi dnevno čitamo u našem tisku, o kojima raspravljamo, je taj fenomen takozvanog političkog uhljebništva. I onda se, mislim da je naša javnost dosta osjetljiva i senzibilizirana gospođu, na to. Gospođo Dalić, se vi sjećate gospodina Bulju? Ljubašića iz HDZ-a, koji radi u HEP. Nažalost, nisam imala prilike upoznati tog gospodina. Ali, ono što želim reći, listanje dionica HEP-a na burzi ujedno znači i obavezu za bolje i kvalitetnije upravljanje. Kompanija koja je izlistana na burzi, ona mora izvještavati, ona mora transparentno poslovati, ona mora imati profesionalni menadžment, ona mora imati menadžment izabran u odgovarajućoj proceduri. Prema tome i tih 25 minus 1 je doprinos poboljšanju kvalitete upravljanja samim HEP-om i otvaranja nekih perspektiva u HEP-u kojih on danas nema. Kratka reakcija gospodina Jelušića, onda idemo na komentare gledatelja. Meni je drago dakle da smo razdvojili dvije priče. Ako je privatizacija HEP-a dobra i korisna, zašto naglo na brzinu i odjednom sada? Dakle, da li se ti sredstva koja bi se eventualno privatizacija HEP-a mogla iskoristiti za neki drugi bolji program? Da li treba tražiti možda neku drugu energetsku ili treću energetsku pravac u Hrvatskoj koji nije ni INA ni ovakav HEP kakav je? Jesu to neki drugi izvori energije? Mislim, mi nemamo uopće strategije, a donosimo na brzinu odluke. Dakle, ovo su ozbiljne pitanja. I mi kao oporba i mi kao SDP nećemo u startu biti protiv svega što vlada predlaže ako je to dobro. Ali smo protiv brzih odluka, pogotovo brzi privatizacije ili brzi transakcija. Ovdje se ništa ne zbiva brzo, zato jer je taj proces započet kao što je već rečeno još za vrijeme vlade premijera Milanovića. Jedno je HEP. A drugo, dakle, govorimo o INI. O INI se na jednom roku od 2 dana na brzinu donijela odluka da će se prodati HEP, kupiti INA. Pri tome je nepoznanica. Da li se INA uopće prodaje? Da li MOL prodaje svoje udjele? Po kojoj cijeni? Koliko to košta? Je li kad prodamo HEP ili imamo dovoljno novaca? Ljudi moji, nemojmo nuditi olaka rješenja sve odjednom ovako. I što nam kažu naši gledatelji. Ne znamo što će se dogoditi ovoga posle toga. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje što mislite o prodaji dijela HEP-a kako bi se otkupila INA. Kaže Toni Grossi, nije mi prihvatljiva ova odluka, iz šupljeg u prazno. Prihvatljivo bi mi bilo da HEP zaduženjem otkupi dionice INA uz državna jamstva. Jasminka Špehar, krajnje loš potez, samo će nam upropastiti još jednu tvrtku. Kupite tek toliko dionica INA da budemo većinski vlasnici. Dubravka Pavelja, najbolje sve prodati, onako smo pokazali nesposobnost i korumpiranost kad su u pitanju naša dobra. Drugi čini se znaju bolje kako s našom imovinom. Branko Bogdanović, građani, a i dio stručnjaka nije za ovakvo rješenje, pa je suludo da vlada privatizira dio HEP-a za otkup dionica INA. Razmišljali u posljedicama? Očito ne. Robert Robi Mamić, ništa ne gubimo prodajom 25% HEP-a, a dobivamo INU u svoje vlasništvo 100%. Podržavam. Ivan Skejo, naftna industrija je prošlost, HEP je budućnost. Bolja je opcija dokapitalizacije HEP-a i ulaganje novca u obnovljive izvore energije. Emocije su jedno, a dugoročna ekonomska isplativost drugo. Razmišljajmo o budućnosti. Stjepan Brzak, u postojećim okolnostima to je nepotrebno i dugoročno vrlo riskantno. Evo, i Marica Marković kaže, naši su djedovi i roditelji gradili i stvarali i HEP i INU i Hrvatski Telekom. Nažalost, razne politike pokušavaju ih prodati drugi put, nakon što su nam već oduzete. Vidjeli smo neke od komentara, idemo na završne misli. Krećemo od vas, gospodine Geto. Spomenuli ste akcije koje ćete poduzeti, krenuli su u realizaciju ovoga plana. Dakle, vratimo se još jedan put na onu vašu ideju. Dakle, ako krenete u štrajk, može se dogoditi blackout, može se dogoditi isključenje struje, zar ne postoji mogućnost da vlada donese uredbu da jedan obvezni dio radnika u tom slučaju održava sustav koji je neophodan za funkcioniranje države? Ma postoje zakoni, sve postoje, međutim kada je nešto ugroženo, onda vi više na to niti ne gledate. Dakle, ali ja ne bi
zaista sada o tome. Dakle, mi jesmo spremni na sve. Ja bih molio da se dijalog nastavi. Ova emisija je kratka, ne može se sve do kraja objasniti. A prije svega bih htio da pokažemo demokratičnost. Dakle, puno veću nego što je sada. Dakle, a kada se sve odluke budu donosile i razmatrale na način da bude uključena široka masa dionika, svi oni koji su zainteresirani, onda možemo razgovarati o bilo čemu. Ja znam da se to neće desiti, jer to vlade do sada nisu radile, ali kada budete radili zakone, kada budete pripremali uredbe, sve što budete radile, evo, zovite mene, zovite udruge potrošača, zovite neke vanjske, dakle, druge zainteresirane skupine, pa da ta široka javnost, svi skupa probamo staviti nešto na stol i o tome razmisliti. Kada se tako bude gledalo, onda možemo govoriti o možda o nekim procesima. Jeste li otvoreni za ovaj prijedlog? Pa vlada je, ja mislim, uložila puno truda i posebno premijer u razvijanje kulture dijaloga i uključivosti u protekla dva i pol mjeseca. U ovom konkretnom slučaju mislim da je na neki način komunikacija u drugome smjeru pošla sa jednih puno manje uključivih pozicija. Prema tome, mi imamo iskustvo u provođenju ovakovih operacija, dakle kroz spomenuti HT, kroz IPO INE, i zna se da tijekom toga procesa se odvija i dijalog i sa svim sudionicima u kompaniji. I to će tako biti i u ovome slučaju. Znači, da govorimo sastanak, gospodin Geto dolazi ono, k vama u ministarstvo kad? Ono što u ovome trenutku bih ja željela reći na sve ove argumente koji kažu pa trebali bi ovako, pa trebali bi analizirati, pa uključiti prošlost. Ja bih rekla samo sljedeće. U nas se jako voli pozivati na nacionalni interes u nekom maglovitom i pežorativnom smislu u kontekstu argumentacije političke debate. A ova je vlada donosi odluke i spremna je raditi na realizaciji toga nacionalnog interesa i još pritom ponuditi i omogućiti veću uključenost i građana, uključujući i radnike HEP-a, u rezultate koje ostvaruje ta imovina u državnom vlasti. Na samom smo kraju, vaša završna rečenica. Znate, ja se slažem da su nacionalni interes bitni, ali kada HDZ o tom govori, dozvolite da moramo malo biti oprezni. Govori vlada Republike. Kad god je HDZ-ova vlada, onda moramo malo biti oprezni. Jedna je, Sanader je napravio što je napravio sa INA-om, došao Karamarko, ponovo pokušao napraviti sa INA-om, dakle ponovo ga zaštiti mađarske interese, a ne naše. Dozvolite da moramo biti malo oprezni i da mi jesmo za traženje rješenja, ali nismo za davanje placeta, jer dati HDZ vlad placet pokazalo se, povijesno iskustvo govori da to nije dobro. Gospodine Jelušić, taj su placete dali hrvatski građani na izborima. A nama nemojmo, da to kontroliramo i dozvolite brkati, da vas lijepo kontroliramo. Nemojmo brkati teze, a uloga oporbe je tu nesporna. Dali su nesporna. Vam građani i Sanaderu i Karamarku, pa ali... Prema tome imali smo prilike vidjeti i izjave i vašeg predsjednika stranke i ja se nadam da će oporba u ovome trenutku biti sposobna prepoznati i razlučiti nacionalne interese i njihovu provedbu. Isteklo nam vrijeme. Hvala vam lijepa svima na gostovanju večeras u Otvorenom. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro će Treći dnevnik. Laka vam noć.